od putar ide u osnovnu školu Golofa Janka Draškovića, sad kreće u četvrti razred. Ide u posebno razredno odjeljenje, znači za djecu s teškoćama. Trenutno je situacija u školi takva da škola ima dva razredna odjela. U jednom razrednom odjelu je, znači za teškoće, znači 7 učenika, u drugom je 10. Djeca se nalaze u prostorima koje su apsolutno neprikladna, znači to je od 18 do 22 kvadrata, ovisno o tome ko mjeri i kako. U svakom slučaju prostor je apsolutno nedostatan za svu djecu, čak i da su redovnog razvoja, za djecu sa teškoćama to je gotovo, to su nemogući uvjeti. To su djeca koje su senzorički osjetljiva, koja imaju motoričke teškoće, koja trebaju i odmor dnevni. Leonard ima epilepsiju. Znači, zbog koje na terapiji, zbog koje je umorni, zbog koje treba više odmarati, znači on nakon škole ima i rehabilitacije, tako da je njemu nužno da ne bude preopterećen u školi. Govor na praksiju, znači koristi komunikator za komunikaciju. On može divno napredovati sa komunikatorom, ali treba, znači, neko raditi s njim i ta individualizacija treba postojati. I treba neko raditi s njim. U ovim uvjetima nema ko raditi s njim jer se svodi na čuvalište. Znači, on u ovom slučaju jedino što dobiva je na rehabilitaciji ili kod nas doma. Znači, ja u školi nema, od škole nema praktički ništa. Ima autizam, znači, on sad kako kreće u četvrti razred, znači sad ima 10 godina, sad će 11. Kad kod upisa u školu njemu su bile dijagnosticirane blaže intelektualne teškoće. Međutim, kako je otkriveno međuvremeno epilepsija i on je stavljen na lijekove, on ima napade u spavanju, znači u čvrstom snu, što je bilo izrazito teško za otkriti. Kad su se napadi pojačali, slučajno smo otkrili da ima. Morali smo privatno normalno tražiti ove mišljenje. Od kad je on na terapiji, napravili smo naknadnu procjenu kad mu je postalo stanje bolje i ustanovljeno da nema intelektualne teškoće, jer je lijekovi pomažu da se on osjeća i bolje i odmornije i da više napreduje, ali je zato otkriven autizam, jer se onda normalno kako su se raščistile ti simptomi epilepsije i svega što on nosi sa sobom, došlo je do izražaja u biti njegov autizam. Tako da je sad i koja opet vuče senzornu teškoće, to je senzornu osjetljivost, što je, jel, kad je mali prostor, puno djece, izrazito naporno za njega. Zatim, problem je, znači, u dvije stvari, a to je prva stvar što je previše djece u razredu van tog državno-pedagoškog standarda, a drugi problem je što, znači, po tehničkim uvjetima za škole iz 2022. razred koji bi oni trebali imati, znači učionica bi trebala imati minimalno 26 kvadrata na petero djece. Oni sad imaju trenutnu situaciju 7 u višim razredima, znači kako imaju dva razredna odjela u razredima gdje se nalaze djeca od 5. do 8. razreda, znači u jednom odjeljenju, tamo ih je 10. Znači duplo više. To je kao da stavite u učionicu od redovnog razreda 50 učenika. To ne može funkcionirati, nikako. Škola je tražila edukacijskog rehabilitatora, našli su učionicu, vidite kako je to krenulo, ustanovili su da je problem sa viškom djece, da treba napraviti još jedan razni odjel i našli su prostor za to. Grad je taj prostor odobrio, složio se s tim da se napravi 3 razna odjeljenja i poslan je zahtjev ministarstvu još u 12. mjesecu prošle godine za zapošljavanje edukacijskog rehabilitatora i dozvolu da se otvori odjel. I dobiven je odgovor tada od ministarstva da to nije moguće. Imamo čak i izjavu, imamo ministra Fuchsa, ima i na YouTube-u isto kad je dao izjavu, znači za medije da je nemoguće u toku godine zapošljavati edukacijskog rehabilitatora. Što sam se ja iznenadila, jer već onda bio problem sa brojem učenika. Očito da tu djeca pate. Zašto bi čekali? Prostor imamo sve, ajmo krenuti. Onako treba vremena dok se edukacijski rehabilitator zaposli, dok se sve pripremi. Ajmo bar to riješiti. Ali dobro, ministar je tako rekao, mislim, pravila su takva kakva jesu, ne možemo, pričekat ćemo. Ajde, toliko smo čekali, ajmo još čekati kraj školske godine, 6. mjesec, kad treba kao ponovo predati zahtjev. Škola je ponovo predala zahtjev i dobila je sad unatrag 10 dana odbijenicu za zapošljavanje još jednog edukacijskog rehabilitatora uz opravdanje, znači da je trenutno zabrana zapošljavanja u školama. Što je mene, ne mogu reći da me iznenadilo, jer nakon svega što prolazim sa svojim djetetom, sa starijom djecom,
sa onim što čujemo od drugih roditelja, bilo prirodno, bilo i iz udruge. Mislim, to su stvari koje mi roditelji, nažalost, već počinjemo očekivati, da nema empatije, nema logike, nema ničeg ispravnog u takvoj jednoj odluci. Ja sam Martina Volk, moj sin je Matija, on sad treba krenuti u prvi razred. Spadamo pod osnovnu školu Augusta Šenoje na Trešnjevci. I Matija je dobio rješenje za upis u školu Augusta Šenoje u poseban razred po posebnom programu. Međutim, rješenje koje smo mi dobili za taj poseban razredni odjel, koji na sreću bi trebao biti kod nas u kvartu, u našoj matičnoj školi, taj razred postoji samo na papiru. Grad Zagreb je vrlo kasno školama dao nalog da pošalju zahtjeve za odobrenje tih posebnih razrednih odjela na ministarstvo, a ministarstvo do danas nije odgovorilo na te zahtjeve, tako da taj razred ne postoji. Škola ne može raspisati natječaj za učitelja edukacijskog rehabilitatora koji bi radio u tom razredu i Matija bi od ponedjeljka trebao sjesti u razred redovan koji nije za njega. Ima jako puno djece sa teškoćama koji mogu pohađati poseban razredni odjel uz asistenta, bez asistenta, koji su sposobni za to, ali Matija, nažalost, za takav razred nije. On sto po nekakvoj komunikaciji sa gradskim uredom, mi svi roditelji, jer ja nisam jedina čije dijete treba ići u taj razred, znači to je još dvoje djece koje čekaju taj razred, s jednom mamom sam konstantno u komunikaciji, ona isto non stop zivka ministarstvo, ove one, kada će to sve biti riješeno. Ali ne vidi se baš da se nešto događa. Jer znači, čak da se to odobri sutra, onda to ide u nekakav drugi odjel koji to odobrava financije za tog rehabilitatora. Znači, oni procjenjuju da li se to njima isplati. Njima su naša djeca trošak, ajmo to tako reći. A tek i kad se to odobri, znači financije, onda poslije toga se raspisuje natječaj. Natječaj mora trajati određeni broj dana, ne znam, 8. Nakon toga se treba pričekati da stignu sve prijave. Nakon toga ide izbor, nakon toga ide proces žalbe. Znači, mjesec dana sigurno mi nećemo imati zaposlenu osobu koja će raditi u tom razredu. Šta će naša djeca mjesec dana? Sam Leo Askar, otac osmogodišnje Stele koja ima poremećaj spektra autizma i poremećaj hranjenja, među ostalim poremećaj senzomotornih sposobnosti i još niz dijagnoza koje je sad teško pobrojati sve. Mi smo dobili prvotno da idemo u školu Bukovac koja je nama bila po mjestu stanovanja previše udaljena, jel, i onda smo se žalili telefonski, dobili smo osnovnu školu Kajzerica. Rečeno nam je do 25.8. pričekajte, neko će vam se javiti, ako se niko ne javi, dođite u školu. Mi smo došli 26.8. supruga i ja u školu sa rješenjem, jel, nama pedagogica je rekla da oni takav program nikad nisu imali, to odjeljenje nisu niti imali, niti će imati u budućnosti i da ovo rješenje nije pravo valjeno. E sad, obzirom da gradski ured, ministarstvo i svi se loptaju jedni između drugih, pri tome ispaštaju naša djeca, konkretno moje dijete ispašta, zbog njihove, ajmo reći, nemarnosti i nekomunikacije između sebe. Konkretno, kad ih se nazove, većinom svi prebacuju lopticu jedni na druge. Gradski ured kaže da škola mora osigurati sve, da dijete 9.9. krene na nastavu. Škola kaže ne, ne moramo, nismo dužni. I tako idemo u krug. Jedina mogućnost koju grad koji se navodno senzibilizirao zajedno sa ministarstvom da nam nude školovanje od kuće. Na upit kako su oni to zamislili da to bude, obzirom da dijete ima svoj prostor i svoj boravak gdje ona boravi i to je nemoguće izvesti u školu, obzirom da mi imamo još i troje maloljetne djece uz samu Stelu, jel? Znači, nemoguće je to izvesti. Obzirom da nemamo ni prostorne kapacitete, a obzirom na to kako se Stela ponaša i kako reagira na nove promjene, koje da pače jako teško padaju, jel? Mi smo smatrali da to nije za nju. No, međutim, danas smo došli u školu,
Nismo htjeli potpisati suglasnost, jer u suglasnosti piše da mi zahtijevamo da se ona školuje od kuće, što nije točno. Nego je to bio predlog škole, a ne naš, ali zapravo prisiljavalo nas se da potpišemo nešto što mi ne želimo potpisati. No, onda je više manje bilo uz prijeteći ton, ili ćete u redovan razred staviti Stelu, ili vam nudimo još opciju pohađanje škole kod kuće, ali u školskim prostorijama. Ona bi dobila rješenje, jel, da ima školovanje od kuće, ali bi bila u školskim prostorijama, što nema nigdje ni u zakonu, niti je iko ikada imao takvo školovanje, jel? Mi smo kontaktirali ponovo gradski ured danas i gospođa iz gradskog ureda koja se javila, ne znam više kako se zove, obzirom sam sa mnogima kontaktirao, ona je rekla nemojte potpisivati. I sad mi kao roditelji se pitamo, gdje naše dijete ide 9.9. Obzirom da osnovna škola Kajzerica nije spremna, odnosno nisu još dobili suglasnost, a osnovna škola Mladost se pravi luda. Ministarstvo i gradski ured loptaju se svima nama, pa eto, mene zanima gdje naše dijete ide, tko će biti s našim djetetom, tko će dijete hraniti, presvlačiti, da li će biti edukacijskog rehabilitatora i pomoćnika u nastavi. Nitko odgovora nema, samo kaže pričekajte. Danas sam pitao za knjige, rekao za dijete, da li će dijete imati knjige, rekao i tako to. Ne znam, nismo još naručili. Znači, dijete je dobilo odgodu u prošle godine. Znači, morali su znati da dijete ove godine dolazi. A mislim, kad je već prethodno i bio upis nje u školu, mi smo tražili, ako postoji mogućnost, dajte nam još jednu odgodu i nek dijete ide u vrtić još. Ti godinu dana bi daleko napredovalo nego što bi ovako, jel? Ne, ako dobijete odgodu, ne može u vrtić, onda je doma sama sa sobom. Čak i da se nastava odvija kod kuće. Znači, ja nepoznatu osobu moram pustiti u stan i ostaviti ju samo sa djetetom. Pa znamo svi čega sve ima u svijetu, ne samo kod nas. Pa mene zanima s kime ja to stavljam dijete. Ko meni garantira da se neće nešto dogoditi?